nosevi. Veseli klaunovi doktori male pacijente u KBC u Zagrebu uveseljavaju od listopada prošle godine. Uskoro će njihove urnebesne točke moći vidjeti i mališani u bolnicama širom Hrvatske, a neke zabavne dijelove donosi Martina Detelić. U dječjoj sobi već je zavladao smijeh, a klaun doktorica još nije ni ušla. Mogu ući? Crveni nosevi su mnogim malim pacijentima uljepšali duge dane. Borna je oduševljen. Kad su ušli u sobu, onda je jedan klaun rekao drugome napravi piruetu i onda je on ulazio unutra i počeo svirati gitarom, uopće nije radio piruetu i tako par puta. Klaunovi doktori su profesionalci, po struci glumci ili glazbenici koji su se u inozemstvu posebno educirali za ovaj program. Tjedno 2 odlaska u bolnice. Svaki odlazak 3,5-4 sata traje, dakle nekih 7 do 8 sati aktivnog kontakta sa djecom. A zadovoljni su i djeca i roditelji. Martinina djevojčica već 10 dana je u bolnici, ali nije joj preteško. Vesela je, volim klaunove, izradilo mi je jedno, stavim na zid. Oduševljenje klaunovima doktorima moglo bi se uskoro proširiti i izvan Zagreba. Krenuo je tu kod nas na klinici za pedijatriju na Rebru i dalje će se nastaviti razvijati po ostalim bolnicama i klinikama Republike Hrvatske. Cijela ideja o pomaganju djeci i roditeljima da se lakše nose s tugom i stresom zbog bolesti krenula je 2003. kad je osnovana međunarodna organizacija Red Noses International. Sada, osim u Hrvatskoj, djeluje i u Sloveniji, Austriji, Češkoj, Slovačkoj, Mađarskoj, Njemačkoj i Novom Zelandu. Mi djeca mislimo da su oni poludjeli kada uđu u... Misliš da su potpuno normalne? Do sada je u njihovim luckastim točkama uživalo više od 1000 djece. Od 11 klaunova 4 ih je u redovnom programu, a uskoro će ih biti i više. Njihov cilj ne može biti ljepši, da dječji obrazi od smijeha budu crveni poput njihovih noseva. Očekivali smo kraj ili barem